suočavamo s izazovima bez presedana, ocjenjuje premijer Andrej Plenković podnoseći saborskim zastupnicima godišnje izvješće o radu vlade. Podsjetio je da je svijet pogodila najveća pandemija od Prvog svjetskog rata. To je prouzročilo gospodarsku i društvenu krizu kako se ne pasi još od Drugog svjetskog rata. Suočeni smo s najvećim zdravstvenim, društvenim i gospodarskim izazovima u domovinskom ratu. Prošle godine